Danas bih htio ispričati kako sam došao do knjige istine, svoje svjedočanstvo o svemu koje, evo, uz Božju pomoć traje već skoro 7 godina. Naime, do knjige istine sam došao u periodu između abdikacije pape Benedikta i ustoličenja Franje, lažnog proroka, nažalost, biblijskog lažnog proroka, onog koji je navješten u Svetom pismu da će se pojaviti i da će utirati put Antikristu. To se sve mora dogoditi, znamo da to piše kao i u knjizi Otkrivenja, tako i u proroku Danijelu. Mora se dogoditi katarza, razapinjanje crkve, katoličke crkve, da bi došlo do drugog dolaska Isusa Krista. Naime, ovo sve kod mene je počelo, znači, tamo negdje početkom 2013. godine. Točnije, počelo je sve u Međugorju, da budem iskren. Išao sam tamo po jednoj privatnoj nakani u vezi moje kćeri, jer sad nebitni su detalji o čem se radi i tak dalje. I išao sam moliti Blaženu djevicu Mariju za zagovor. To je bilo, znači, negdje u rujnu 2012. godine. Radi se o nekim privatnim stvarima, sad ne bi htio ulaziti u detalje, ali uglavnom kad sam se vratio iz Međugorja, ja sam osjetio da je Blažena djevica Marija, naša majka, primila tu moju molitvu. Jednostavno sam osjetio da je to zlo koje se pripremalo bilo otklonjeno. Ali to nije sve. Znači, nakon tog rujna 2012. godine meni Gospodin kao da je počeo sipat po Duhu Svetom znanje o stvarima i nekim stvarima koje se dešavaju u svijetu, koje se događaju, znači, tipa novi svjetski poredak, masoni, kakvi su njihovi planovi. Počela su mi se otvarati razna proroštva katoličke crkve, na primjer proroštvo Svetog Franje, znači onda Plava knjiga Don Gobija, pa onda povezu sam i Međugorje, da to nije slučajno, da, s obzirom da se treba dogoditi ostvarenje onih 10 tajni i tak dalje, da to sve, znači, ima smisla, da to sve, znači, je u svrhu drugog dolaska Isusa Krista, znači, ne samo to, znači, niz proroštva vidjelaca i mističara katoličke crkve, osim ovih koje sam sve nabrojao. Na internetu su, znači, počeo gledat razne dokumentarne filmove o novom svjetskom poretku, o masonima, o njihovim zlim planovima, što se tiče sudbene svih nas, svijeta i tak dalje. Jednostavno ne mogu vam to opisati. Meni se počela slika slagati u glavi, mozaik. I ne samo to, znači, nego i o stanju u crkvi, naročito nakon drugog Vatikana. Vidio sam, jer ja sam vrlo naivan bio u vezi mnogih stvari. Znači, mislio sam da u Vatikanu su sve dobri ljudi, da tamo nema nikakvih ubačenih elemenata, ili ne znam kako bi to nazvao, znači da su svi oni ispravni, dobri i tak dalje, i da jednostavno ne postoji mogućnost da bi se desila infiltracija raznih skupina, u ovom slučaju masona, komunista, ne znam, i raznih ostalih bezbožnika, s ciljem podrivanja i uništenja katoličke crkve. Ja sam jednostavno mislio da je to nemoguće. Znamo onu
ni vrata paklena neće nadvladati. Naravno, to stoji i dan danas, to Isus obećao. Ali o čem se tu radi? Može ostati nas 10 katolika i neće nas vrata paklena nadvladati. Znači, to ne znači da crkva, ako je Božja institucija, što svakako je, i Isus Krist je ustanovio katoličku crkvu isključivo kao svoju jedinu pravovaljanu instituciju, velim, kao što sam rekao u prošlom videu, ne podcjenjuju nikoga i tako dalje, i pravoslavni imaju apostolsko nasljeđe, protestanti nemaju, nažalost, ali eto, po Božje milosti mogu se i oni spašavati, ja vjerujem i tako dalje, ne tvrdim ja da sad oni idu u pakao i tako dalje, neko ako radi po savjesti u skladu s Božjim zapovjedima, Bog se sigurno smiluje. Ali jedina prava crkva, jedina Božja zaručnica može biti samo jedna, to je katolička crkva, tu nema nikakve sumnje. I zato je ona meta broj 1, znači tih masona, novog svjetskog poretka, znači tih bezbožničkih skupina kojima je cilj stvoriti jednu svjetsku religiju, jednu svjetsku vladu, jednu svjetsku vojsku, jednu svjetsku valutu i ustoličiti svoga vladara Antikrista, koji znamo da će se vrlo brzo pojaviti. Znači, evo da se sad vratim tamo gdje sam počeo, znači, jednostavno se počela slagati slika u glavi, Bog me vodio do raznih izvora, informacija i tako dalje. Premda sam ja čuo za sve to prije, ali to jednostavno, ti si duhovno slijep, ti si duhovno mrtav. To je ovo što se sad događa kad ja ljudima pokušavam objasniti da se obrate, da dođu sebi, da velike nevolje slijede, da je Isusov drugi dolazak blizu, da su nevjerovatni događaji pred nama, da smo u zadnjoj minuti ljudskog roda i tako dalje. Jednostavno ljudi ne slušaju, oni ne čuju to. Ja njih mogu shvatiti zato što sam ja bio isti takav. Ja jednostavno to ne dopire do tebe. Možete neko to ne znam koliko puta objašnjavati i govoriti, ali ti to ne možeš shvatiti. Zato što ti Bog nije dao duhovne oči. Meni je, ajmo reći, od tog rujna 2012. Bog dao duhovne oči, da sam ja počeo povezivati situacije, da sam ja počeo slagati sliku, da je dio po dio tog mozaika, onoga što slijedi, meni Bog počeo slagati kockicu po kockicu u glavu i slika se počela kompletirati. Znači, sve tamo do 2. mjeseca 2013. godine već prilično toga mi se posložilo. Naravno, sad iz ove perspektive ja vidim da nisam znao puno toga još uvijek, jer učimo dok smo živi, danas i onda, to je bio naivan jedan čovjek, znao je on u tom trenutku onoliko koliko je Bog procijenio da meni treba. Došlo je u veljači 2013. došlo je do abdikacije pape Benedikta. I ono kako se svi koristimo, znači tim društvenim mrežama, internetom i tako dalje, ja sam vidio na internetu, jedan čovjek je na Facebooku objavio link stranice, tad je još bila ta na engleskom stranica Warning Jesus Second Coming, i kliknuo sam na to, ušao i to sam čitao na engleskom. Mogu vam reći, u meni je sve nekak počelo raditi. To cijeli moj organizam je počeo iznutra koda bujar, koda nešto ona ti govori, to je istina, to je istina, to je istina. Uglavnom, prošao sam te neke detalje, saznao za upozorenje, da je Isusov drugi dolazak blizu i tako dalje, ali nisam još puno znao o porukama, ni ništa nisam znao, to je bilo vrlo površno i samo na prvu. Da bi kasnije došao, mislim, maknuo sam se od toga i premda me to vrlo zainteresiralo i to,
da bi nakon ne znam, možda tjedan, dva i tak dalje došao na Facebooku do jedne grupe koja je širila to sve baš u vezi poruka knjige istine i ušao sam u tu jednu njihovu grupu. Evo, ovo je primjer kako Bog se služi i tim nekim modernim medijima. Nekad bi proroci dolazili u mjesta i tako dalje i ne znam, popeli se na neko postolje i propovijedali ljudima. U današnje vrijeme Bog se služi internetom, služi se društvenim mrežama, koliko to nevjerojatno bilo, ali samo da to sve dopre do svih nas, njemu nije ništa problem. On će se svima poslužiti. Premda sav taj internet je dijelo tih skupina koje ne žele nama dobro. Ali u ovom slučaju to se sve, to njihovo vlastito oružje se okrenulo protiv njih samih. I da sad ne duljim, znači došao sam u tu neku Facebook grupu gdje su ljudi bili koji su već znali za ove poruke iz knjige istine, a ja, kakav jesam, vjerni sin katoličke crkve, svaki papa za mene je zakon, kako bi to rekao, počeo sam sa prepirkama s njima svima i jednostavno nisam mogao prihvatiti činjenicu. Oni su pisali tamo i to da treba doći lažni papa, zadnji papa, prije drugog Kristovog dolaska, prije toga sve ovo se treba dogoditi iz otkrivenja, antikriz, žig, zvijeri, veliki rat, razne nevolje. Jednostavno ja nisam mogao prihvatiti da bi u katoličkoj crkvi se mogla iznjedriti ovakva osoba kao što je u ovom trenutku ovaj koji sjedi, nezasluženo i sigurno ne na način koji je Bog htio, jer su papu Benedikta otjerali, znači prisilili su ga na abdikaciju. I prepirao sam se s tim ljudima i nisam im dao za pravo, smatrao sam ih hereticima, otpadnicima. Međutim, nakon nekog vremena, molitvi i toga svega, uz pomoć tih nekih dobrih ljudi iz te grupe, neki sam i osobno upoznao i dan danas se znamo i ja sam prihvatio tu činjenicu da se radi o lažnom proroku. I sjećam se kad je on se pojavio, izašao na onaj balkon, da nisam se baš sjajno osjećao i poslije čitam u novinama kao on i u nekim cipelama koleđice imao na nogu, nije imao one klasične papinske crvene cipele koje označavaju krv mučenika, zato i papa nosi, a ne zato što voli Pradu, ne znam, ili nešto slično. Nešto je u meni govorilo, to je laž, to je lažna poniznost, to je lažna poniznost, on je lažno ponizan. Ali borba je i dalje trajala. Teško je prihvatiti takve stvari bilo i ja sam tražio potvrde od Gospodina. Znači, bilo je tu stvarno nevjerojatnih događaja. Evo sad, kad bi vam pričao, nisam sklon nikakvim senzacijama, vrlo sam racionalan u vjeri. Puno tih pojava u crkvi ne podržavam, pogotovo kad se svode na neki subjektivan dojam nečega, jer zaista niti vjerujem da se svakom ukazuje Gospa, niti vjerujem da svako dobiva poruke, niti vjerujem, vrlo me je teško dobiti, sve provjeravam, kak se kaže, budni budite, sve provjeravajte, ja to stvarno prakticiram. Ali evo, ja mogu reći da sam tražio potvrde od Gospodina više puta. I kad sam recimo kao to prihvatio prvi put, ajmo reći da sam prihvatio, ali borba je bila i dalje, mene strašni duhovni napadi iznutra i to sve. I kad sam to kao prvi put prihvatio, bio sam u jednoj našoj crkvi na obali
Jadranskoj obali, koja se zanimljivo zove Svetog Jakova, isto župa. I on je inače zaštitnik hodočasnika, isto kao u Međugorju, crkva, šta se zove. I na svetoj misiji, uglavnom, primio sam pričest, bio na koljenima u svojoj klupi. Jedanput osjetio sam sa svoje desne strane da me neko drži za rame. Znači, točno osjećaš ruku. Ja sam bio u svoje, kak sam primio pričest, na koljenima i slavio Gospodina i osjećao sam da me neko drži za moje desno rame. Kad se okrene se, gledam lijevo, desno, nikog nema, niko me drži, ruka je dalje na mom ramenu. I onda mi se jednostavno pojavila spoznaja da je to bio Gospodin, da me primio za moje desno rame i da me blagoslovio u tome svemu, dao mi neku vrstu potvrde. A meni to nije bilo dovoljno, jer svašta je moguće, ljudski mozak i može svašta raditi, može svašta si zamisliti. Ja sam tražio dalje potvrde ovog svega, da je to od Boga, knjiga istine. I rekao, Bože, ti mi to moraš nekako potvrditi, ja ne mogu ići protiv crkve, pa mislim ne idem protiv crkve ni sada, ja sve prihvaćam, ali protiv pojava koje se događaju moramo mi uvijek kao vjernici ustati. Ali ja ne mogu ići protiv pape. I ja sam rekao, ja ne mogu ići protiv pape, to nemoguće da bude lažni papa. I tražio sam potvrdu, da im Bog opet kaže da mi da svoju potvrdu, da je ovo sve istina, da je knjiga istina i istina. I ja sam došao u jednu našu crkvu u Zagrebu i tražio sam potvrdu od Gospodina. I znate šta mi se dogodilo? Nakon par minuta iz svetohraništa u toj crkvi su počele izlaziti crvene zrake. Kao da laser pustite van i jednostavno su počele izlaziti crvene zrake. Ja sam to gledao i nisam odmah shvatio šta se događa, uopće mi nije bilo jasno. Mislim da je uzeo neko svjetlo i da usmjerava prema svetohraništu i da te crvene zrake izlaze van. Međutim, to je bilo toliko realno, to je bilo toliko autentično da vam ja to ne mogu opisati. Crvene zrake su izlazile van. Tu sam dobio drugu potvrdu. Međutim, ja kakav jesam i uvijek sa skepsom puno toga primam, nije meni to bilo ni to dovoljno. To je bilo već drugi put da mi Gospodin daje potvrdu, da je ovo sve od njega. Hajmo mi, rekao, pitao sam Gospodina, on mi je dao neke dokaze toga svega. Hajmo mi još pitat Blaženu Djevicu Mariju, da ona meni da sad još, evo Bože, sve cijenim, sve si mi dao, pokazao si mi, uvjerio si me, ali još samo nek mi Blažena Djevica Marija potvrdi da je to od tebe i ja neću više ništa tražiti. I znate što se dogodilo? Znači, kad sam ja to rekao u sebi, još neka mi samo Blažena Djevica Marija potvrdi. Nije prošlo 10 sekundi, ja sam izašao iz svojeg ulaza u stan, na balkon, pogledao prema nebu i u orbitu, znači gore, u atmosferu je uletio meteor, koji ne da je ostavio trag, kako vidite, zvijezda padalica, kako kažu, nego je crveni trag ostavio iza sebe. Znači, to je izgaralo par sekundi na nebu. Mene čudi, ja sam poslije mislim čak i gledao da li su negdje u observatoriju nekom to snimili i to. Međutim, nigdje nije bilo govora o tome. Uglavnom, znači, kad sam još zatražio Blaženu Djevicu Mariju da mi ona potvrdi, nakon 10 sekundi u orbitu je uletio neki meteorčić, to je možda, šta ja znam, pola kile promjera, koliko to može biti, ali uglavnom ostavio je crveni trag za sobom. To nikada prije u životu nisam vidio, ni nikada poslije. To je stvarno, to se zovu bolidi, ti meteori,
Evo, ja sam ga imao prilike vidjeti, nekad ostavio zelenkasti trag, u ovom mom slučaju ostavio crvenkasti trag. Uglavnom nešto nevjerovatno. I onda sam znao da je to, da je to stvarno od Boga. Kroz sve ove godine bilo je unutarnjih borbi, bilo je želje da se odustane, nevjerovatnih duhovnih napada. Evo, samo vam mogu ispričati doživljaj. To je bio realan napad, znači jednom prilikom sam blagoslivljao kuću, već sam bio jako duboko u svemu ovome, i dok sam blagoslivljao kuću, nije bilo nikog doma kod mene, ni djeca, ni niko nije bio. Odjedanput, znate ove lampe koje su ko neke stolne, koje se dole na nogu pale i gase. Uglavnom, blagoslivio sam kuću, jedanput se ta lampa jedna upala samo od sebe. I točno čuo prolazak kroz kuću i u WC-u tamo je nešto bubnulo, to je bio đavo. Ja sam onako malo iznenadio, ali ne bojim se takvih stvari. Nastavio sam blagoslivljati kuću i kad sam blagoslovio, pokušao sam ugasiti tu lampu i nisam je mogu ugasiti. Znači nije se dala na tu šinu više ugasiti, nego sam morao kompletno ištekati struje da bi ona bila ugašena. Znači đavo je ono, da ne govorimo o podmetanjima preko drugih ljudi, koliko sam vrste napada doživio, strašno nešto. Ali, vidite tu s desne strane, nosio sam cijelo vrijeme s sobom pečat živoga Boga, blagoslovljenog svećenika, i uvijek sam osjećao tu jednu zaštitu. Isto kao što i sada nosim i škapular tog pečata živog Boga i medaljicu spasenja. Evo, medaljicu spasenja mogu isto ispričati jednu nevjerojatnu priču. Znači, te medaljice su došle kod mene iz Irske. Mislim da sam ih čak imao prvi u Hrvatskoj. Negdje 2014. godine. I uglavnom, šta se dogodilo? Ja sam to bio naručio iz Irske, više se ne sjećam, mislim da je se radilo o nekih 20 ili 25 komada. I jedan dan išao sam po svoju djecu i kad sam došao po djecu pred zgradu, djeca su plakala. To je bilo, znači već su bilo je negdje 5, 6, 7 raznih, 3 za redom imam. 3 krasne čeri. Mislim da čak i mlađe, 4, 5, 6, evo tako reći negdje, da ne preračunavamo nazad. I uglavnom djeca su, kad sam došao s njima, one su smrtno bile uplašene. Tata, bojimo se, tata, bojimo se. Nikad u životu, znači prije toga nisam vidio takve, ni poslije toga. Sve 3, kao napad neki straha, nevjerovatno. I dobro rekao, ajde, djeco, uđite u auto, ajde, šta je bilo, tata, bojimo se. Rekao, dobro, ajde, smirite se, idemo doma, dođemo doma. I dalje ništa se ne mijenja kod njih, ja nisam bio ništa uplašen, ali one su bile na smrt uplašene, ja to nisam mogu vjerovati. Oko mene se umilile, ne žele se maknuti od mene. I ja rekao, to je sigurno neko đavolje djelovanje, ne znam čem se radi, uzeo blagoslovljenu vodu, počeo škropiti po kući i moliti, Bože, otkloni svako zlo, u ime Isusovog krvlju svojim zaštiti ovu kuću, sve nas otkloni, odagnaj, istjeraj svako zlo od moje djece, od mene, od moje obitelji, iz ove kuće. I to sve, kak sam ja, baš sam stvarno jako molio, baš sam srcem, čitavim bićem to molio. Stvarno sam osjetio da se to nešto događa. I djeca se smirila odjedanput. Još kaže meni Čer, tata, ti kad si to molio, ja sam osjećala kao da se nešto odlijepljuje sa zidova i to i bježe van kroz prozor. Mislim, nevjerojatna priča, ja stvarno, ali Bog nam je dao neke, ja nisam svećenik i nikada uopće ne mislim o sebi da mogu, ali molitva može raditi čuda, stvarno iskrena molitva iz srca može raditi čuda, pa i tjerat demone. I
nije prošlo par minuta, to mi čer kaže i kak moja majka živi dole u prizemlju, mi smo gore na katu, majka dolazi na katu gore, veli imao si neku poštu, veli ovo je došla ti neka pošta. I kad ja uzmem poštu, vidim ono pošta iz Irske, otvorim i unutra su bile medaljice spasenja. Koje sam ja dobio vjerojatno prvi u Hrvatskoj, a đavo je znao da su one došle kod mene i onda mi je htio napraviti ovu situaciju sa mojom djecom i došli su u kuću, znači demoni su došli tu i strašna je očito bila mržnja i njihova i bijes na te medaljice spasenja koje su čudotvorne, koje su zaista, ja vam preporučam da ih isto nabavite. Stavio sam linkove gdje možete naručiti i knjige istine i medaljice spasenja i pečete Boga živog, kad sve ovo za vremena koje slijede i u opis ovoga videa ću isto to sve staviti. I eto, to je bilo jedno svjedočanstvo nevjerovatno, gdje sam opet dobio potvrdu knjige istine. Znao sam nekad čitat, znači u Bibliji čitam jedan dio i onda znalo mi se dogoditi, znači da taj dan čitam poruku iz knjige istine i one se nadovezuju jedna na drugu. To vi ne možete objasniti. To jednostavno zdrav razum ne može objasniti. Znači, točno se taj dan moje čitanje koje mi je slijedilo iz Svetog pisma nadovezivalo na ono šta je u knjizi istine. Znači, to što sam osjećao u duhu. Znao sam nekad odgovore dobija za svoje neke privatne situacije i taj dan mi Bog govori kroz poruku točno ko da mi se obraća. Znači, čitaš je ko da ti se obraća. To je sad teško opisati. Ali to ti ne možeš, točno sam znao da se o tom radi. Nemoguće je to riječima opisati. To moraš doživjeti da bi mogao opisati. I ovo nevjerovatan broj tih poruka se već ostvario. Ostvaruje se. Znači, evo, imate poruke, znači, lažni prorok je već od 2010. Najavljeno je, znači 2,5 godine prije već je najavljeno da će Papa Benedikt dati ostavku, da će ga protjerati te masonske skupine i on je zaista dao 11.2. ostavku u Vatikanu i točno ima poruka, znači 11.2.2012. točno godinu dana prije da će on to napraviti. Znači godinu dana kasnije to se proroštvo potpuno ostvaruje. Niz drugih poruka. Ovo sve što se događa u svijetu, ovaj kaos, promjene klime, ratovi, stanje u crkvi, znači sve ova sinoda recimo i ovo sve što se događa, ova pogaština koja se, to je sve, znači do detalja u porukama navješteno da će se događati. Sumnje nemam nikakve u ovo sve, to je zaista, ovo je stvarno dar od Boga i knjiga istine je najavljena u proroku Danijel da će se pojaviti na kraju vremena. Pročitajte cijelog Danijela gdje spominje knjigu istine. I Gospodin je ovo sve ostavio za kraj, opet po svojoj dobroti i milosrđu, da bi nam dao vrijeme da se pripremimo, prvo za upozorenje, a onda za sve ove stravične događaje koji slijede. I ovo je sve potpuna istina. Svi smo pozvani na nju. Nije bitno, je katolik, pravoslavac, protestant, pa čak i oni drugih lažnih religija. Znači, oni će svi vidjeti da je Isus Krist Bog. Na upozorenju će vidjeti. Oni će morati prihvatiti Isusa kao svog spasitelja. I morat će prihvatiti da je jedino u Isusu spasenje. I Bog će im dati vremena. Ali oni će se morati ostaviti tih laži. Svi smo pozvani, kaže Gospodin, mnogo je pozvanih, malo odabranih. Evo, ja se nadam i vjerujem da je mnogo pozvanih i da će mnogo biti i odabranih i da će ljudi doći pameti i po molitvama i zagovorima da će prihvatiti istinu, da će prihvatiti spasenje, jer vremena je vrlo malo ostalo i jednostavno nemojte ga baciti i protratiti uzalud, nego prihvatite Isusa Krista i svoje obratite se i vjerujte evanđelju. Evo, to bi bilo to za ovaj drugi dio i do sljedećeg slušanja.
Bog vas blagoslovio sve.